Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić uručio je nagrade učenicima i mentorima osnovnih i srednjih škola Zagrebačke županije, koji su na državnim natjecanjima postigli vrhunske rezultate. Na sportskim, glazbenim, plesnim, predmetnim natjecanjima, vjeronaučnoj olimpijadi i domijadi, ali i brojnim drugim državnim i međunarodnim natjecanjima učenici iz osnovnih i srednjih škola Zagrebačke županije ove su školske godine ostvarili brojne uspjehe, a tradicionalno ih je na kraju nastavne godine za njihovo zalaganje, rad i trud nagradila Zagrebačka županija. Mi kao grad Samobor smo grad obrazovanja, znanja, kontinuirano se trudimo i ulažemo i u školstvo. U biti ulažemo od predškolstva pa sve nadalje. Isto tako trudimo se i motiviramo naše učenike, čak i studente kasnije. Jer vi najmlađi, vi ste zalog za budućnost. Na vama svijet ostaje, kako se kaže. Nisam ni ja prestar, ali opet imam određeni niz godina, pa da mogu tak nešto i reći. Vi ste ono čemu trebamo težiti da u budućnosti bude što bolje. Ko zna, netko od vas će danas sutra možda biti na mom mjestu, na županovom mjestu ili ko zna gdje. Ali vi ste svi zalog za budućnost. Ova je nagrada nešto što ćete nositi u sjećanju čitav život. Želim čestitati svim mentorima, svim učenicima koji su nagrađeni, svim srednjoškolcima. Ostanite vrijedni i dalje radite. Mentorima je ovo još dodatni povod da se dalje trude, da jednako nastave kontinuirano raditi i sa novim generacijama koje dolaze, a na vama je da se nastavite razvijati u tom smjeru u kojem ste odlučili krenuti. Podijeljeno je 243 nagrada i to 100 nagrada za osvojeno prvo mjesto, 88 nagrada za osvojeno drugo mjesto i 55 nagrada za osvojeno treće mjesto. Županijsku nagradu primilo je i 85 mentora koji su pripremali učenike za državna natjecanja. Ja sam izuzetno ponosan kad vidim ovaj broj svih vas ispred mene, a prije svega svi vi ste osvajači jedne od prvih 3 nagrada na državnom natjecanju, ali čak i onih međunarodnih nagrada, što mora biti ponos ne samo škola, ne samo roditelja, ne samo mentora, nego Zagrebačke županije u cjelini, a ja se nadam i šire od toga Republike Hrvatske. Ponosan Kožić istaknuo je kako su naša djeca, naša budućnost, te da svima treba omogućiti dobre uvjete za razvoj i obrazovanje. Bez vas sve ovo ne bi imalo smisla što radimo. Gradimo škole, gradimo dvorane, dajemo neke druge potpore kako bi vaše obrazovanje bilo lakše, kako bi uvjeti u svim sredinama naše županije bili jednaki. I oni manje urbanim i onim urbanim, jer kad to izjednačimo, mislim da onda i vaša volja tamo gdje te uvjete niste imali dobite, pa onda je kvaliteta učenja, zalaganje budu još veća. Ove nagrade, naročito veliki broj prvih nagrada koje su učenici dobili, je značajan doprinos učenika Zagrebačkoj županiji. Zahvaljujem se županiji što je prepoznala naš trud i omogućila nam i pozvala nas da se ovdje danas okupimo. Moj osobni put je počeo u osnovnoj školi Ljudevita Gaja, kada sam sudjelovao na mnogim školskim, županijskim te 8 državnih natjecanja, 2 iz biologije, 2 iz fizike, 2 iz kemije i 2 iz geografije. To je bio izvrstan temelj za početak mojeg sudjelovanja i na međunarodnim natjecanjima, od koja su svaka obuhvaćala područja iz fizike, kemije i biologije. Od tih olimpijada bile su 2 juniorske olimpijade i temelj za te olimpijade mi je vrlo pomogla osnovna škola, profesori koji su mi pomogli. Domaćini prve olimpijade bili su Ujedinjeni Arapski Emirati, druge olimpijade domaćin je bila Kolumbija, a na posljednjoj olimpijadi na kojoj sam bio bila je Europska olimpijada eksperimentalnih znanosti, a domaćin je bila Latvija. Na sve 3 olimpijade osvojio sam srebrnu medalju, ali definitivno je najvažnije od svega toga nezaboravna druženja, jako veliki motivator i poticaj za daljnje uspjehe i napredovanje i užasno dobra putovanja. Zagrebačka županija već godinama ulaže značajna sredstva, posebice u izgradnju novih škola, sportskih dvorana, ali i stipendija te druge potpore. Čestitke svima vama. Prije svega vama učenicima, znači osnovnih i srednjih škola, vama mentorima, posebno vama roditelja i nadam se da se u istom ili još većem broju vidimo do godine.